stvarno stalno se širi, evo upravo osjeti se tamo kako i dalje pada. Znači ovo je u, na početku Mečenčana, u općini Donji Kukuzer. To je znači jedno urušavanje nastalo zbog procesa koji su nama geolozima poznati kao sufozija. Kamen, nemam kamen, vidite, sad se već malo voda ta distrije.